Dobar dan i dobrodošli u vijesti. Pod nazivom Socijaldemokrati počela je djelovati nova politička stranka u Hrvatskoj, a jedan od njezinih osnivača je i danas izabrani predsjednik, saborski zastupnik i politički doajen Davorko Vidović, poručuje da će biti otvoreni za sve ljude koji žele promjene u Hrvatskoj i dijele socijalne i demokratske ideje. Predstavljeno je vodstvo, program i buduće djelovanje nove parlamentarne stranke. Inicijativu za pokretanje nove stranke pokrenuli su zastupnici Kluba zastupnika Socijaldemokrati i članovi udruge Socijaldemokrati. A novu stranku osnovala je 159 osnivača iz svih dijelova Hrvatske. Samim time ova politička stranka postala je odjednom i najveća politička oporbena stranka u Hrvatskom parlamentu. Ovu stranku danas su osnovali ljudi iz cijele Hrvatske. U fokusu će im, kako kažu, biti konkurentno, izvozno orijentirano i tehnološki razvijeno gospodarstvo, efikasna i jeftina država koja će biti u službi građana, solidarnost i socijalna pravednost te zaštita prirodnih resursa. Svi mi koji ovdje sjedimo ili stojimo sada pred vama smo vrlo rano osvijestili potrebu da Hrvatska dobije autentičnu, modernu, lijevu demokratsku stranku, da zagovaramo stare vrijednosti socijaldemokracije koje nikako ne smatramo zastarjelima i da te vrijednosti pretačemo u konkretnu političku akciju. Mi zato kapacitet imamo, ali što je još važnije, imamo političku volju. A Davorko Vidović objasnio je zašto nisu svi članovi kluba zastupnika postali i članovi stranke. Gotovo bi smatrao nepristojnim da pitam nekoga zašto nije napravio ovo ili ono. Mi smo svojom voljom stvorili klub, to je široki klub, to je klub ljudi koji su imali hrabrost, volju da sačuvaju vlastito dostojanstvo, da principijelno brane neke principe kao što su demokratski, da budu uključivi, ti su naše kolege sa nama u klubu, mi ih cijenimo, ni na koji način ne smatramo ih niti drugim, niti trećim, nego se svi smatramo jednakim. Mi ne nagovaramo, mi ne zavodimo, mi ne ucjenjujemo, mi smo doista otvoreni, dobro su nam došli svi koji žele zajedno s nama raditi, surađivati, u bilo kojoj formi, na bilo koji način, bilo kojem obliku. To vrijedi i za ljude u našoj udruzi. Kažu kako ne žele biti kopija SDP-a, već žele ponuditi konkretna rješenja te su spremni surađivati sa svima na korist građana. Pa ipak naglašavaju kako nikad neće podržati HDZ-ovu vladu. Nećemo pod svaku cijenu rušiti, daj Bože da ima inicijativa od strane HDZ-a koji idu u korist građana. Pa mi smo evo jučer imali glasovanje u Saboru. Ja mislim da je jedno 4 ili 5 zakona izglasano jednoglasno. Dakle, ono što ja želim reći, mi nećemo biti obstruktori. Mi ćemo podržati sve što je dobro. Nažalost, toga je premalo. Dizanje za ruke za vladu bi značilo zapravo izdaju naše oporbene pozicije i mi na to nikada ni u kom slučaju ne bismo pristali, jer smo izabrani od građana da budemo oporba tom i takvom HDZ-u. Nakon višednevnog požara odlagališta otpada u Sisačkoj južnoj industrijskoj zoni u Novom Pračnu, članovi građanske inicijative Sišćani ne žele biti smetlišćani organizirali su prosvjed u središtu grada i vlastima poslali zahtjeve. Nezadovoljni su reakcijom vlasti, odnosno problemima uzrokovanim, kako kažu, stihijskim izdavanjem dozvola za rad tvrtkama koje se bave prikupljanjem, skladištenjem i obradom otpada na području grada. Iznijeli su i više svojih zahtjeva. Ovdje smo iz istog razloga iz kojeg smo bili ovdje prije 3 godine, a to je borba za naš okoliš. Prije 3 godine smo se borili da ove firme ne dođu u Sisak koje zbrinjavaju opasni i neopasni otpad. Tako su nas izvijavali i rekli su nam ako Beč može imati spalionicu u centru grada, zašto ne može Sisak? Pa zato što Sisak ne posluje na isti način kao Beč. I zato smo znali da će se dogoditi upravo ovo. Znači, službeno naša prva spalionica u Sisku je proradila na način da je sav toksin koji je nastao
dalje održivo. Veliki požar na području naselja Valdebek i Dolinka u Puli je pod kontrolom, no još uvijek nije lokaliziran, potvrdio je županijski vatrogasni zapovjednik Dino Kozlevec. U gašenju požara sudjeluje 70 vatrogasaca iz Pule, Rovinja, Pazina i Labina, članovi dobrovoljnih vatrogasnih društava, tri kanadera i žitelji najugroženijih područja. Vatru širi jaka bura koja otežava gašenje požara. No, kuće su više manje obranjene, stradali su neki gospodarski objekti, jedna radiona, nekoliko osobnih automobila, ali ono najvažnije, nitko nije stradao, poručio je Kozlevac. Iako je na pitanje zašto odlaze iz Banskih dvora, Zdravko Marić odgovarao dulje od sat vremena. Mnogi još uvijek misle da nemamo baš sve odgovore, a pitanje je hoćemo li ih ikad i dobiti. I dok ga neki hvale da je u proteklih 6,5 godina učinio mnogo kako bi očuvao financijsku stabilnost i uveo Hrvatsku eurozonu, neki nisu baš oduševljeni njegovim radom. A odlasku jednog potpredsjednika vlade, uhićenju bivšeg potpredsjednika vlade te imenovanju novog ministra financija Marka Primorca, kojim su vrijedne kolege već iskopale nekoliko afera, a da uopće nije ni imenovan ministrom, razgovaram s Davorom Nađem, predsjednikom Fokusa. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Koji bi vama, po vama, bio razlog Marićeve ostavke? Radi li se nekom možda zamoru materijala ili će možda DORH doći kucati na vrata uskoro, Andrija Jarak i ostali, ili je to možda što god reće? Možda ide u Svjetsku banku na dobar posao? Da, mislim da su to sve špekulacije, jer vrlo je teško sad znati bez da ministar, to jest ministar u ostavci, sam kaže koji je stvarni razlog. Dakle, sve navedene opcije su moguće, ne bi me ništa iznenadilo. Od toga da može jednostavno došlo, što bi se reklo, od zamora materijala nakon toliko godina, do toga da stvarno ili je neka druga pozicija u pitanju da li u javnom ili privatnom sektoru, a i možda neki drugi razlozi. Ko bi ga znao, nadajmo se da će ministar ipak jednog dana s nama podijeliti te razloge s obzirom na to da je ipak i potpredsjednik vlade i mislim da javno zasluži objašnjenje. Možda napiše memoare kako je bilo u 6,5 godina u Plenkovićevoj vladi. Vjerojatno ne bi bio prvi političar koji piše memoare, tako da... Ali bi možda... sigurno bestseller. To da, je... možda jednog dana saznamo. Je li Marić bio uspješan ministar, koliko svi govore? Dakle, osobno ne smatram da je bio uspješan ministar. Da, imao je dobar imidž, što nije bilo teško s obzirom na to da vidimo da je gotovo svi ministri u vladi su se promijenili redom zbog korupcijskih afera. Nije da Marić nije imao korupcijskih afera, samo se njega štitilo malo više nego druge, pa se nekako preko toga prošlo. No ono što mene kao ekonomista, s obzirom da je ministar Marić bio ministar financija, to jest još uvijek trenutno je, mene za mjerenje njegovog rezultata zanimaju brojke. Dakle, što pustili brojke? Smo sad taj malo i te brojke vaše na ekran. O čemu se točno radi? Tu je... Vidimo neke pluseve u biti, sve su nešto plusevi. Da, dakle, plusevi ne znači da je uvijek nešto dobro. Što se tiče mandata ministra Marića, dakle, on je od 2016. na funkciji ministra, onda sam usporedio dakle, pokazatelje u odnosu na 2016. godinu do danas. Dakle, od 2016. godine je javni dug rastao brže nego što je rastao BDP. Također od 2016. godine je dakle i proračun, to jest rashodi proračuna rasli dvostruko brže nego BDP. Dakle, to jednostavno nisu neki pozitivni pokazatelji koji bi zapravo nam dali razloga da pohvalimo ministra. Dakle, to znači da je ova država zapravo trošila puno više nego što je trebala, a da je tu potrošnju zapravo financirala zaduživanjem. Je li baš bio toliko neuspješan? Pa, dakle, možda... Ipak imamo tu donekle, oni se kažu, sačuvana je ta financijska stabilnost. Stvarno je prošlo određeno doba kad je mogla i kuna i pasti. Dakle, kuna je fiksirana za euro, dakle, cijelo vrijeme. Mi se jednostavno kao država nismo mogli dozvoliti da kuna jako oscilira u odnosu na euro, jer bi onda imali isto kao i slučaj franak samo na puno većoj dimenziji, jer puno više ljudi ima kredite u eurima. Dakle, ono što možda još bi trebalo izdvojiti, dakle, tijekom, gledali smo one grafale, napravio sam zapravo još jedan,
Evo sad ćemo ga isto pustiti. Tako je, koji je zapravo uspoređivo što je ministar naslijedio od ministra prije njega, ministra financija, a što ostavlja svom nasljedniku. Dakle, vidimo da u odnosu na 2016. godinu se poveća udio rashoda u proračunu, udio rashoda proračuna u BDP. To znači da smo više trošili nego ranije. Dakle, to znači da je cijelo gospodarstvo postalo puno ovisnije o državnom proračunu. A to nije dobro, jer ako država onda manje troši, onda imamo recesiju, a da bi se ta potrošnja zadržala, moramo se ili zaduživati ili dizati poreze. Dakle, vidimo da je proračunski prihodi kao udio BDP-a rastu, ok, dijelom je zbog EU fondova, ali to ruši onaj mit da smo imali zapravo porezno rasterećenje gospodarstva. Nismo imali, jer kako su se u jednom trenutku provodile neka porezna rasterećenja, tako su se neki drugi porezi uvodili. Primjerice, na direktore, takozvane direktore, da. Iako je poduzetnik početnik i jedini zaposleni u poduzeću, dakle on mora krenuti sa ozbiljnim davanjima. Također, ako usporedimo deficit državnog proračuna, ministra Marića u prvoj godini dočekao jedan vrlo malen deficit od 2,8 milijardi kuna, a on ostavlja deficit, dakle, preko 10 milijardi kuna. Dobro, deficit je malo i zbog ovih kriza, malo pandemija, malo sad i ova napad Rusije na Ukrajinu, sve to donekle moglo povući taj malo deficita ipak. Dakle, na proračunu se kriza ne vidi. Proračun ove godine se puni rekordno. Dakle, ne može se reći da je zbog krize, da padaju prihodi. Onda bi mogli reći, ok, deficit je zbog krize. Ali jednostavno, ako prihodi ne padaju, nego rastu, a istovremeno raste i deficit, onda imamo jednostavno problem u upravljanju. I iz svega spomenutog očito je da ministar financija jednostavno svom nasljedniku ostavlja lošije stanje nego što je on zatekao. Kad smo već kod nasljednika, kažu, evo, imenovan je taj novi ministar, Marko Primorac, nije član HDZ-a, nije ni imenovan, bit će u petak u Saboru. On osobno nije član HDZ-a, ali zato jest njegova supruga. No, itekako je vezana HDZ-ove strukture, pa evo, gospodin Primorac nalazi se ili nalazio se u upravnim vijećima i nadzornim odborima nekoliko državnih poduzeća javnih ustanova, a moje vrijedne kolege već su mu našli nekoliko poveznica koje bi biti mogle ispasti jako velika afera. Radi se o dodjeli javnog novca prijateljima i poznanicima, kolegama s fakulteta. Pa da, dakle, tu imamo ono, baš jedan klasičan obrazac koji vidimo, dakle, što unutar HDZ-a, što se tiče ljudi bliskih HDZ-a, ovdje zapravo imamo i jedno i drugo. Dakle, ti ljudi se postavljaju na mjesta ravnatelja državnih institucija, u upravna vijeća, nadzorne odbore, od čega dobivaju jako velike dohotke. Dakle, tu govorimo o desecima tisuća kuna mjesečno. Isto tako radi se o tome da, evo, primjerice, baš novi ministar registrira firmu, još ne napravi web stranicu, niti ništa, već dobije posao za državu. Neke njegove kolege sa fakulteta isto tako registriraju firmu, odmah dobiju posao za državu ili neki natječaj, ne znam sad već to. Uglavnom, imamo taj cijeli jedan obrazac, ne znam, spominjalo se u jednom članku, sad ne znam da li je to tržišno ili nije, čak i poduzeće budućeg ministra, njegovih roditelja, koje godinama ima dobit par desetaka tisuća kuna, odjednom to eksplodira na preko milijun kuna. Dakle, postavlja se pitanje što to ministar Primorac tako dobro radi i tako dobro zna da svi drugi ne znaju. I bilo bi odlično da on tu tajnu podijeli sa ostatkom javnosti. Pa evo, i da vidjet ćemo kad bude ministar, hoće li uspjeti riješiti ove sve probleme koje mu ostavlja gospodin Marić. Samo za kraj, uhićen je Tomislav Tolušić, bivši potpredsjednik vlade, uhićen je zbog muljana sa EU fondovima. Nije jedini, uhićena je Gabriela Žalac zbog sličnih situacija. Sve su to osobe koje je osobno izabrao Andrej Plenković kao mlade, perspektivne, ambiciozne koje mogu puno pridonijeti Hrvatskoj državi. Tako je. Dakle, Gabriela Žalac je bila odabir Andreja Plenkovića. Tolušić je naslijedio, ali ga je on unaprijedio na mjesto potpredsjednika vlade. Dakle, to je jedan kroz jedan odgovornost Andreja Plenkovića. On se brani standardnom, nisam znao, iako ima vrlo istančane radare. Ali ono što je još žalosnije u toj priči, da su mediji na sve to upozoravali, DORH je to sve znao.
I dakle, naš DORH je rekao da s tim problema nema, dok se nije umiješao europski istražitelj i onda se zapravo tvrdilo da problema ipak ima. Da. Tako da, još jedan dokaz da mi zapravo imamo zarobljenu državu od strane HDZ-a koja kontrolira sve institucije i dok se ne dotaknu europskog novca, jednostavno to prolazi nekažnjeno. Pa može i to je jedan od razloga zašto obnova nakon potresa stoji, jer se boje koristiti europski novac za ono što su planirali. Za ono, baš na ono što su planirali. Tako je. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima. Temperature u zraku danas su se podudarale s izrazito toplim Jarunskim jezerom, odnosno jezerima u čiju dubinu su na nekoliko lokacija zaronili brojni profesionalni ronioci. I to sa specijalnim sondama i opremom za čišćenje. Prijašnjih godina moglo se naći svega i svačega na dnu Jarunskog jezera, no izgleda da je Jarun iz godine u godinu sve čišći i čišći. Ova hvalevrijedna akcija održala se u organizaciji ronilačkog kluba Ronitice mora te CIOS grupacije. Više u priloku. Na Jarunu je danas bilo zaista interesantno. Na jednoj strani se sunčalo i kupalo, a na drugoj se ronilo. U ekološke svrhe kako bi Zagrebačko more bilo što čišće i prozirnije. Godinama već dolazimo na Jarun, bili smo evo tu pred 3 dana zapravo istražiti lokaciju, tako da sad idemo ove neke veće komade smeća vaditi ovdje, ali po cijelom jezeru idemo vaditi šta god nađemo. Šta krije Jarun ispod? Pa srećom svake godine sve manje i manje toga, tako da sad je ostalo nekih sitnica koje nismo uspjeli, na zimu smo imali tu akciju u 12. mjesecu, neke gume, takve stvari, i što u principu ljudi koji su imali nekakve priješnje turističke manifestacije ili takve stvari, znači što od festivala ostane od takvih nekakvih stvari, ljudi znaju jednostavno ili nesmotreno baciti ili im padne u jezero, tako da takva sitnica, ali srećom svake godine sve manje manje toga nalazimo. Što znači da hvalevrijedna ekipa iz ronilačkog kluba Roniti se mora radi dobar posao već godinama, ali očito je malo porasla i ekološka kultura građana. Malo osvišteni pa ne bacaju više ko prije. Pa ja bih rekao da mislim, na tome mi radimo sa svakom akcijom. Ideja je da educiramo ljude. No brojni ronioci su se itekako godinama educirali da bi mogli pomagati u ovakvim akcijama, koristi se i posebna oprema. O čemu ovdje? Evo, ovo je jedan podvodni skuter, austrijski proizvod u potpunosti. Radi se o električnom pogonu koji pomaže roniocu u kretanju pod morem. Jedan od ciljeva današnje ekoakcije na Jarunu je bilo i na mlađe generacije preneti znanja o ronjenju kao disciplini, opremi i važnosti odgovornog pristupa prema prirodi. Održava se 27. puta od 12 godina zadnjih od osnivanja, od početaka rada samog kluba. Znači imamo 27 ronilačkih ekoakcija koje smo organizirali. Organizirali smo ih od samog Zagreba, znači Jaruna, bilo je i na Maksimirskim jezerima, pa bili smo znači i na otoku Krku, bili smo i na Ugljanu kod Zadra, bili smo i na Visu, bili smo i na Rabu, bili smo i u Komiži. Praktički možemo reći da nas je bilo skoro po cijeloj Hrvatskoj. Ova hvalevrijedna akcija se održala u organizaciji CIOS grupe koja je dala logističku podršku i sav otpad iz Jaruna kao i drugih spomenutih lokacija diljem Hrvatske će propisno odvesti i zbrinuti u sklopu svojih postrojenja. Osim što su se danas, kako ste vidjeli u prilogu, u Jarun bršnuli profesionalni ronioci, tako su i neki Zagrepčani koje smo zatekli tek pri izlasku iz vode, slijedi glas Zagrepčana. Kako to da se kupate? Igrali smo beach vole, nakon toga smo jako zaprljani ko svinje od pjeska i onda je najbolje otići prvo Jarun i da potuš da bi čovjek uopće mogao doma ovoga. To je onaj cijeli jedan sportski paket zapravo. Da. Neki ljudi su skeptični prema kvaliteti vode na Jarunu, Bundeku, vi niste. Pa evo baš smo sad kolegice razgovarali o tome, pojma nemamo nikakve podatke kakve su. S obzirom da tu već ono desetljećima koristimo Jarun ovako baš nakon beach voleja, nemamo nekakav strah i to. Kakva je voda, što, kak, zašto? Pa igrali smo odvojku tu na pjesku, čisto onako, to je nekako u sklopu naše te rituala, ajmo reći, poti se okupamo, voda je sasvim je okej, mislim. Kakav je taj subjektivan dojam, čistoća, nečistoća, lopoči? Ma u redu je, mislim, stvarno, ako subotom ujutro doću kupat se, pogotovo nakon igre i onda se otuširati, ja stvarno ne vidim tu iskreno ništa negativno. Pretpostavljam da ste se već ove sezone kupali. Jesam, nekoliko. Je bilo nekakvih problema da ste nešto primijetili, da vam nešto ne štima na kupanju i sve okay? Koliko znam, osjećam se dobro, sve okej, okay, tako da
stvarno ne vidim ja tu zaista ništa negativno. Da bi te pitate, neki ljudi koji se kupaju na Runu su skeptični prema Bundeku. Aha. Pa čak, iskreno budem, nisam se nikad kupao na Bundeku, na Runu sam se kupao x puta. Ja sam ovdje jedno 30 godina i više. Nikad nisam čula da je nešto se dogodilo, da nije bila za voda, nije bila dobra. Ja nisam čula, a pratim. Kad ste se zadnji put vi kupali? Pa ja sam se kupila do pred 5 godina, recimo. Sad se više ne kupam jer mi je na suncu teško i tako. Ali ja bi, da roditelji dozvole, ja bi njemu dozvolila da se kupa. Nego ko vas? A roditelji ne dozvoljavaju? Nećaka sin. Aha. Da. Ali ja bi zato što znam da se ništa nije dogodilo. Nigdje nisam pročitala u novinama da se nešto dogodilo. Kad je u pitanju, naravno... Kad je u pitanju kvaliteta vode, da. Kad ste se zadnji put kupili na Jarunu ili Bundeku? Na Jarunu u srijedu. U srijedu ste se kupali? I kak je bilo? Super. Kaj da pričam, voda je jako topla, ali je čista, nikad tak čista nije bila kao, ja se kupam na Jarunu već jedno 40 godina, nikad nije čista bila kao što je ove godine čista. Pa evo, da se dno vidi. Evo, to su neki rekli, gledao sam i podatke, najnovije sa štampara, na svim mjernim postajama piše da je najviša razina kvalitete vode. Pa tak je bilo i prošle godine i pretprošle, mislim, ja se jako dugo kupam. Vidim da ste iskusni, ove godine je velite najčišće. Da. Najčišća do sad, ne znam zašto, beskrajno je topla, ona je više od 30 stupnjeva. Do sad je svake godine, kad je bila iznad 26, su se dizale one alge crne, one ljige crne. Ove godine ni jedne ljige, ona je preko 30. A mi dalje ostajemo na Jarunu. U sljedećim minutama donosimo vam prizore koje je snimio naš Mario Mateljić. Nekog možda inspiriraju za šetnju ili kakvu drugu fizičku aktivnost. Slijedi Zagreb danas. Požari, prometne nesreće, ali i dobre vijesti za sisačku djecu, svetonedeljske i sisačke volontere. Slijedi županijski blok. Policijska uprava Zagrebačka izvijestila je o dva požara koja su se jučer dogodila na području Zagreba. Prvi se dogodio u centru gdje je uslijed kratkog spoja na perilici posuđa i nestručno izvedenih instalacija planulo u kući 53-godišnjakinje u ulici Opuhači. Pritom su izgorjeli kuhinski elementi i električni uređaj, dok su požar ugasili vatrogasci. Ozlijeđenih nije bilo, a materijalna šteta cijeni se na oko 40.000 kuna. Također u mjestu Vugrovec iz zasad neutvrđenih razloga planula je vikendica 60-godišnjakinje u ulici Šalata. Kuća je pritom u potpunosti izgorjela, požar su ugasili vatrogasci, a ozlijeđenih nije bilo. Materijalna šteta cijeni se na oko 150.000 kuna, slijedi očevid. Policija je također izvijestila i o prometnoj nesreći na području Zaprešića, a u kojoj je ozlijeđeno više osoba. Naime, u mjestu Jablanovec 48-godišnjakinja je naletjela na vozilo 60-godišnjakinje, koja se zaustavila ispred obilježenog pješačkog prilaza kako bi propustila maloljetnika. Nakon naleta vozilo 60-godišnjakinje je odbačeno unaprijed te udarilo u maloljetnika. Maloljetniku je liječnička pomoć pružena u Klinici za dječje bolesti Zagreb, gdje su mu utvrđene teške tjelesne ozljede, dok je vozačica lakše ozlijeđena.
Osnovna škola Braće Bobetko domaćin je ljetnog produženog boravka koji se provodi već 7. godinu za redom. Ove godine boravak pohađa oko 150 učenika iz svih sisačkih osnovnih škola, što je najveći broj djece do sada. Učitelji koji tijekom školske godine rade u produženom boravku za djecu organizirali su razne sportske aktivnosti, kreativne radionice, a organizirano je i kupanje te škola plivanja na bazenima u Capragu. U ljetnom produženom boravku koji će trajati sve do 22. srpnja, djeca imaju i prehranu, za što je zaduženo 5 kuharica i kuhara. Ljetni produženi boravak jedinstveni je program u Republici Hrvatskoj kojeg je 2016. godine inicirao grad Sisak, a nastao je kao potreba zaposlenih roditelja koji svoju djecu i nakon završene školske godine žele uključiti u zanimljive i sadržajne aktivnosti. Državnu nagradu za humanitarni rad za 2021. godinu dobile su udruga osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije i udruga žena Sveta Nedelja Mandula. Dodjelom državne nagrade za humanitarni rad i državne nagrade za volontiranje za 2021. godinu Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike odaje priznanje svim osobama koje djeluju na području humanitarnog rada te svim volonterima na nesebičnom darivanju ne samo materijalnih dobara ili financijskih sredstava kako bi pomogli potrebitima, već darivanju svog slobodnog vremena, svojih znanja i vještina na dobrobit čitave zajednice, ali i izgradnje boljeg i humanijeg hrvatskog društva. U ostatku dana čeka nas pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblaka. Puhaće povremeno umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a prema večeri oslabjeti. Najviša dnevna temperatura zraka oko 26, u okolnom gorju do 20 stupnjeva Celzijevi. Evo što nas čeka sutra. U Zagrebu se očekuje djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku, stek nešto malo kiše ili poneki popodnevni pljusak s grmljavinom. Vjetar većinom slab, popodne i umjeren sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 14 do 17, a najviša dnevna oko 26, na vrhovima okolnih gora do 20 Celzijevih stupnjeva. A puno drugačije neće biti ni u ostatku Hrvatske. U unutrašnjosti djelomice sunčano s promjenjivu na oblaku, a mjestimice će pasti malo kiše ili poneki pljusak s grmljavinom, osobito u zapadnim i središnjim krajevima. Na Jadranu pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu na oblaku. Vjetar na kopnu slab i umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Duž obale će slaba i umjerena bura popodne okrenuti na zapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom od 10 do 15, na moru između 18 i 23, a najviša dnevna od 22 do 27 na kopnu, te od 26 do 30 Celzijevih stupnjeva duž obale. Uglavnom povoljni biometeorološki uvjeti se nastavljaju u cijeloj zemlji. Nakratko ih mogu narušiti mjestimični pljuskovi u unutrašnjosti nakon kojih neugodu može stvarati povećana sparina. Neradni dan bi bilo dobro iskoristiti za prilagođavanje aktivnosti vremenskim uvjetima i odmaranje kako bi raspoloženje uz pripremu za novi radni tjedan bilo dobro. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Srdačan pozdrav!